i to na dvije razine. Prvo, pokazuje da je u strahu od toga koliko će građana doista glasovati za njega, zato u tajnosti prekrajaju izborne jedinice, umjesto da o njima otvore javni dijalog, a ponajviše dijalog s oporbom, a s druge strane, ovime Andrej Plenković javno demonstrira jedno negativno shvaćanje moći, gdje on ju ne vidi kao upravljanje zajednicom na dobrobit cijele te zajednice, nego isključivo kao demonstraciju sile i snage nad oporbom. I to zapravo govori sve o načinu funkcioniranja njegove vlasti, a čemu će u konačnici presuditi hrvatski građani i čega se i on sam najviše boji, otud i tajenje prekrajanja izbornih jedinica. Nezahvalno je govoriti djelomično o jednom prijedlogu, dakle, postoji niz prijedloga koje bi mi trebali otvoriti, a onda čuti struku, pogledati sve popise i zajedno usuglasiti najbolji prijedlog. A najbolji prijedlog je onaj prijedlog koji najbolje izražava vjerodostojno stanje, dakle, omogućava da svaki glas u Republici Hrvatskoj jednako vrijedi. Tako da, naravno, da je prijedlog u kojem je Zagreb cjelovitije shvaćen sigurno bolji od stanja u kojem se trenutno nalazimo i od stanja koji neki drugi predlažu, a koji bi još više rascjepkao zapravo neka područja Republike Hrvatske. Bolnica je odgovornost grada Zagreba prije svih. A dokle god nam je ideologija, što je grad Zagreb dodjelom svojih nagrada pokazao i dodjelom nagrada rukovodećim ljudima upravo u toj bolnici, ispred zdravlja naših građana i funkcioniranja te same bolnice, dokle god su kriteriji ideologije prioritet za izbor rukovodećih kadrova, mi ćemo imati apsurdnu situaciju kao što imamo sada. A to je da nam na vrhu ustanova sjaje nagrade, a u njezinom podzemlju se, nažalost, doslovno na podu naslažu leševi. U Republici Hrvatskoj ljudi su bili zatvarani, ustanove i gospodarski subjekti su bili zatvarani, ljudi su doslovce od COVID-a i umirali, a sve to da bi si HDZ-ov podmladak kupio Lamborghini. HDZ nas je ovime, odnosno njegov podmladak, naučio u doslovnom smislu riječi što znači biti izvozan. To je neviđena sramota. Profitirati na zdravlju naših građana, ugroziti zdravlje naših građana i to najranjivije društvene skupine, osoba starije životne dobi koje su koristile te iste testove, možda neke od njih i ubiti nekvalitetnim testovima, a da biste si od toga svega priuštili jedan Lamborghini, e pa to je zadnji krug pakla. I naravno, sada smo konačno, nakon svog ovog vremena, nakon što smo tražili da se skine oznaka tajnosti s nabavljanja medicinske opreme, otkrili i dobili potvrdu zašto je vlada inzistirala na tome da sva nabava medicinske opreme za vrijeme COVID krize bude tajnom. E pa zato da bi se pogodovalo HDZ-ovom podmlatku, da bi on na zdravlju i životima naših građana kupio Lamborghini. Ne dajmo svi zajedno da nas još jednom tako dobro izvozaju.